I ono što u stvari u ovom komentaru Šila Prabhupada pokušava objasniti je ukoliko služimo Krišnu, to je isto tako definicija vjere, ukoliko služimo Krišnu da će sve naše potrebe biti zadovoljene. Jer možemo razmišljati, možemo imati taj stav. Ja osobno često imam taj stav. Mogu se predati, mogu služiti Krišnu, ali šta je sa ovim mojim potrebama? Ko će se pobrinuti za njih? Šta je sa mojom prirodom koja ostaje zapostavljena? Ja želim raditi ovo, volim to. Zašto ne bi radio ono što volim i služio Krišnu? Zašto se moram stalno iznova predavati nečemu što meni nije interesantno? I baš sam pitao i Kadamba Kana Maharaja, zašto, baš sam tako slušao uvijek na početku, ne trebaš ništa odbaciti, radi ono što voliš i služi Krišnu, samo to iskoristi za Krišnu, ali na kraju to nikad ne ispadne tako. Uvijek se dogodi da radimo neke stvari koje jednostavno potrebno napraviti, čak i ako one nisu u skladu sa našom prirodom, nije nešto što mi uživamo raditi. Ali potrebno, neko treba to napraviti. Kadamba Kana Maharaj je rekao da on u stvari cijeli svoj život na taj način služi. On je dao primjer kako je gradio Prabhupada Samadhi u Majapuru. Iako, kaže, zamislite, voditi takav jedan projekt građenja hrama u Indiji, još to je bilo kad prije 30 godina, to je nemoguće, ne možete računati na ništa. I on je preuzeo tu odgovornost. I kaže, točno se sjeća kad je Bhakta koji ga je zadužio za tu službu, stao iza njega sa namjerom da ga pita da li bi on htio preuzeti tu odgovornost. Kada ima Kana Maharaj, mislim da je to bio Balananda, pravo. Kada ima Kana Maharaj, stao i osjećao je neku energiju u zraku, nešto se sprema, nešto će me pitat veliko. I kad ga je Balananda Prabhu upitao da li bi htio preuzeti službu građenja samadhi za Šrila Prabhupada, to je izgledalo nemoguće. Međutim, Kadama Kanamanađi je rekao da. I preuzeo tu odgovornost i dugo godine služio na takav način. I zapravo i kasnije je bio uključen još nekoliko sličnih projekata. Bio isto tako i predsjednik hrama u Vrindavanu, što isto nije nikad želio, nije bila njegova priroda. Ali kaže, učinio sam sve to jer jednostavno sam imao karmu, imao sam neku sposobnost, mogao sam to napraviti, iako to nije bila moja guna. To nije bilo nešto gdje on. Ali, dobrobit je velika. Dobrobit je velika i on sam kaže da je radio stvari, samo stvari koje voli. Vjerojatno ne bi došao nigdje. To jest, razina njegovih realizacija razmjene sa Krišnom bi bila puno niža. Nema gubitka u pranom služenju, sve je povoljno. Ali ukoliko se predamo, izađemo iz svih zona našeg komfora kako bi služili Krišnu, kako bi napravili službu za Krišnu, onda Krišna to nagradi dodatno. I moj duhovni učitelj često govori kako trebamo biti situirani u svjesnosti Krišne, trebamo naći položaj s kojeg možemo najviše doprinijeti, trebamo raditi ono što volimo, zašto smo stvoreni, što je u skladu sa našom prirodom i na taj način služiti Krišnu. Ja slušam te seminare i te lekcije iznova i iznova. I onda obično nađem povoljan trenutak da priđem duhovnom učitelju i kažem, znaš, ja imam tu i tu prirodu, ali evo, ne koristim je za služenje Krišne, nekako kao da je to sve zapostavljeno. Ja mislim da služba koju sad radim nije u skladu s mojom prirodom. I da on kaže, može vam pusti prirodu, predaj se Krišni, gdje ćeš doći samo ako misliš šta je moja priroda. Samo se predaj. Ko je razmišljao o tome? Kad smo mi razmišljali o tome? Šla propad bi nam samo rekao, vidi tamo, radi ovo. Mi smo sve to radili, samo smo ga slušali. Sad ti tu pričaš o nekoj prirodi. Ja mislim, pa sad je bilo seminar. Samo hrabro okolo. Zašto meni ne da služim u skladu s mojom prirodom? Zašto se moram predati? Želim da mi bude ugodno. Međutim,
nikad mi to ne dozvoli i zanimljivo je da sam realizirao da stvarno što se više predam, više sam sretan. Što je neobično. Mislim, ako se predam, pa kako ću biti sretan? Ako se sad predam, pa ko će se pobrinuti za moju sreću? I onda se želimo pobrinuti da mi budemo sretni, da mi budemo situirani, da nam je dobro. E, onda ću ja služiti, onda ću ja ponuditi neku službu. A zapravo je, ide, kako to je, kažemo, obrnuto. Dakle, ide obrnuto. Mi se predamo, služimo Krišnu, služimo Bhakte i onda sreća dođe. I to je vjera. Ako služim Krišnu, sve moje potrebe će biti zadovoljene. Međutim, nije lako imati takvu vjeru. Jer takva vjera dolazi od Bhakta koji imaju takvu vjeru. I zato Devananda Pandit, koji je imao sve dobre odlike, postoje nekoliko stihova koji opisuju sve uzvišene odlike Devananda Pandita, koji je odrastao kao Vaishnava i od svoje 5. godine recitirao Šrimad Bhagavatam i vrlo brzo postao vrlo uzvišeni i kvalificirani govornik Šrimad Bhagavatama. I svi su slušali Devananda Pandita. Međutim, Devananda Pandit nije imao vjeru u Krišnu. Nije imao vjeru u Čaitanja Mahaprabhu. Međutim, upoznaje Vrakeshvara Pandita, koji je bio neobičan bhakta. Toliko je volio kirtane, da bi u kirtanima skroz podivljao od zanosa, ne zato što je bio mlad i strastven. Jednostavno je toliko bio sretan da nije mogao tu svoju sreću kontrolirati. Toliko je kušao nektar u kirtanima. I kad je Devananda Pandit vidio Vrakeshvaru Pandita, misle, wow, koja nevjerojatna osoba. Jer to je bilo istinski, nije bilo umjetno. Taj zanos koji je ispoljio Vrakeshvara Pandit. I onda je prirodno poželi učiniti nešto za tu osobu. Kad vidimo neku osobu koja nas dojmi, onda želimo nešto učiniti za tu osobu. I Devananda Pandit je služio Vrakeshvaru Panditu tako što je pravio prostor za njegovo plesanje. Jer takva vrsta plesa je zahtijevala dosta prostora. I onda je Devananda Pandit hodao sa štapom i gurao je ljude okolo i tako je radio prostor koji je bio dovoljan da Vrakeshvara Pandit ispolji svoje umjetničke i devojcijske sposobnosti. I kad bi Vrakeshvara Pandit pao, jer to se događalo s obzirom da je bio neobičan ples, onda bi Devananda Pandit jedno to dočekao i podigao bi Vrakeshvaru Pandita i onda bi pokupio prašinu koja je ostala na podu i mazao je svuda po svom tijelu. I na taj način, služeći Vrakeshvaru Pandita, vjera u Čaitanja Mahaprabhu, a vjera u Krišnu, se probudila u njegovom srcu. I on je shvatio, o, toliko godina podučavam Šrimad Bhagavatam, a nisam znao da je Šri Krišna Čaitanja svevišnja božanska osoba. Nisam mogao to prihvatiti. Veliki sam vrijeđatelj i sad moram moliti za oprost. I kad je molio za oprost od Čaitanja Mahaprabhu, Čaitanja Mahaprabhu je bio jako, jako sretan i dao mu instrukciju, sad nastavi podučavati Šrimad Bhagavatam. To je ono što ti trebaš raditi. I ta vjera koja nam nedostaje, znači vjera da koliko služimo Krišnu, Krišna će se pobrinuti za sve naše potrebe, nije jeftina. I trebamo naši bhakte koji imaju takvu vjeru i služiti ih i moliti za njihove blagoslove, da možemo osvijestiti tu apsolutnu istinu. Da predanim služenjem mi doista možemo biti sretni. Da ne trebamo raditi nikakve aranžmane koji su neovisni od predanog služenja nad Bhakti Yoga. Da je Bhakti Yoga dostatna za našu sreću. Da je Bhakti Yoga ono što će nas doista povezati sa Krišnom. Yoga Yukta, Vishuddha Atma. Što će nas učiniti čistom dušom koja je dostojna da bude vječno u društvu Svevišnje Božanske osobe.